Od ovoga tjedna još jedan veliki razlog više za kupovinu u Portanovi. Upravo je Portanova postala dom Miller trgovine, koju su hrvatski kupci već prepoznali po iznimnoj kvaliteti, no i odličnom omjeru uloženo-dobiveno. Zahvaljujući novoj poslovnici, neki su Osječani došli i do radnog mjesta. Moram naglasiti da je u gradu Osijeku ovo treća poslovnica, da smo u ovoj poslovnici zaposlili, to jest otvorili nova 32 radna mjesta. Samo radi komparacije, jedan Split ima samo dvije poslovnice, eli? Tako da što se grada Osijeka tiče, jako prepoznati. Jeste li znali da je upravo Miller u Portanovi najveći u Hrvatskoj na jednom katu, a na 1800 četvornih metara čeka vas najširi drogerijski asortiman, no i mnogo više? Po vokaciji na tržištu smo definirani kao drogerija, ali tu imamo znači još i veliku ponudu na odjelu parfumerije, odjelu Natur Shopa, što je jedan novitet sada na ovom osječkom tržištu, jer smo do sada imali samo parcijalan dio, a sad je baš u najblistavijem svjetlu predstavljen našim istovjernim kupcima. Imamo isto tako odjel čarapa, odjel papirnice, odjel kućanstva i naravno za naše najmlađe to je odjel igračaka, koji je svojom veličinom pogođen baš za cijeli grad. U Milleru vam je uvijek na usluzi i stručno osoblje, neovisno o tome zanima li vas zdravlje, ljepota, papirnice ili igračke. U sve to uvjerite se u luksuznom ambijentu tijekom kupovine. Našim dragim sugrađanima želimo svakako dobrodošlicu, da nas posjete u što većem broju i samo da nastave u ovom tempu koji su već pokazali vjernost Miller trgovinama u gradu Osijeku, ali i diljem Hrvatske. Kvaliteta po atraktivnim cijenama, to je ono što Miller oduvijek nudi kupcima, a u prijevodu to znači mnoštvo povoljnih ponuda, a da se pri tome ne morate odreći kvalitete, usluge i najboljih marki. Sve to će se dokazati i kroz popuste od 20. do 23. studenog od 10% samo za kupce Portanove. Sudjelujte u nagradnoj igri Portanove na Facebook profilu i osvojite shopping u Portanovi, a možete osvojiti jednu od tri nagrade. Nagradna igra traje do 30. studenog 2014. a za sudjelovanje je dovoljno da na odgovarajuće mjesto na aplikaciji unesete osobne podatke i broj računa od kupovine bez obzira na iznos iz bilo kojeg maloprodajnog, uslužnog ili ugostiteljskog objekta koji se nalazi unutar Portanove. Ne zaboravite sačuvati svoj račun jer ako budete dobitnik, nagradu možete preuzeti isključivo uz predočenje dobitnog računa. Izvlačenje 1. prosinca dobitnici će biti izvučeni putem računalne aplikacije, metodom slučajnog odabira između svih zaprimljenih prijava. . 29. i 30. rujna čeka vas sajam vjenčanja, manifestacija koja sjedinjuje najbolje iz svijeta vjenčanja. Ponudu brojnih izlagača, modne revije, promocije, vrijedne nagradne igre, ali obiluje i dobrim idejama, pozitivnom energijom i druženjem. 17 godina tradicije dokaz je uspješnosti i kvalitete ovog projekta koji s velikom ljubavlju Adria Media Zagreb organizira u 4 grada u Hrvatskoj, Osijeku, Rijeci, Splitu i Zagrebu. Stoga i ovaj put pripremaju pregršt zanimljivosti i događanja kako bi budućim mladencima olakšali pripreme za vjenčanje te ih upoznali s novostima i svijeta vjenčanja. S velikim zadovoljstvom najavljuju i nastavak odlične suradnje s nacionalnom humanitarnom akcijom Palčić Gore, kojom se nastoji ukazati na potrebe, probleme i posljedice s kojima se susreću prijevremeno rođena djeca i njihovi roditelji. Sudjelovanjem u humanitarnoj tomboli na sajmu svaki će posjetitelj biti u prilici osvojiti vrijedne i zanimljive nagrade te pomoći Palčićima. Humanitarnu akciju Palčić Gore podržat će i brojne poznate osobe, pa će u subotu 29. studenog u 18 sati na VIP modnoj reviji prošetati pistom uz modele i pridonijeti kampanji za podizanje svijesti o tom problemu. Modnu poslasticu pripremaju učenici škole primijenjenih umjetnosti i dizajna Osijek, smjer dizajner i odjeće, pod mentorstvom profesorice Goranke Golubović. Zanimljivosti i događanja 6. sajma vjenčanja Powered by Portanova uistinu su brojna. Od svakodnevnih modnih revija, ekskluzivnih salona vjenčanica i poznatih modnih dizajnera do cvjetne i plesne radionice, degustacije slastica te make-up i hair showa. Ulaz na sajam je besplatan, a više informacija potražite i na www.magazinvjencanja.hr.